Jeste li se ikada osjećali potpuno sami usred gomile? Onaj osjećaj koji steže grudi, kao da je Bog zatvorio nebesa i vaše molitve udaraju u brončani strop. Psalam 44 ima snažnu poruku koja može transformirati taj osjećaj napuštenosti u samo 3 minute. I želim vas pitati, što ako je danas dan kada će se vaš osjećaj napuštenosti pretvoriti u božansku vezu toliko snažnu da će zauvijek promijeniti vaš život? Dragi brate, draga sestro koja me sada sluša, postoje trenuci u našem hodu vjere kada se čini da je Bog predaleko, pretih. Psalmist je dobro poznavao tu bol. U Psalmu 44 nalazimo dubok vapaj srca koje se osjećalo napušteno od Boga unatoč svojoj vjernosti. Probudi se. Zašto spavaš, Gospodine? Probudi se. Ne odbacuj nas zauvijek. To je krik koji možda odjekuje u vašem srcu danas dok se suočavate s okolnostima koje kao da ukazuju da vas je Bog zaboravio. Prije nego nastavimo ovo preobražavajuće putovanje, želim da odmah komentirate Psalam 44, kako bi ova riječ oslobođenja dosegnula više ljudi kojima je danas potrebno čuti ovo. Također aktivirajte obavijesti ovog kanala i ne propustite nijednu poruku koju je Bog pripremio da transformira vaš život kroz svoju riječ. Ove poruke su promijenile živote 1000 ljudi, a sljedeći transformirani život može biti vaš. Ne dopustite neprijatelju da vas spriječi primiti riječ koja će vas izvući iz doline napuštenosti na brdo božanske prisutnosti. Znate, dragi brate, ovaj psalam je drugačiji od mnogih drugih. Ne počinje jadanjem, već sjećanjem. Psalmist se prvo prisjeća što je Bog učinio u prošlosti prije nego izrazi svoju zbunjenost zbog prividne napuštenosti u sadašnjosti. Upravo to ćemo učiniti u sljedećim minutama. Uronit ćemo u ovaj moćni psalam kako bismo otkrili kako transformirati naš osjećaj napuštenosti u nepokolebljivu sigurnost Božje prisutnosti. Osjećaj napuštenosti jedan je od najrazornijih osjećaja koje možemo iskusiti. To je kao da smo u beskrajnoj pustinji, vičemo upomoć i ne čujemo ništa osim jeke vlastitog glasa. To je poput Ilije pod smrekovim stablom, umoran i željan smrti, vjerujući da je jedini vjernik koji je ostao. Ali kao što je Bog otkrio Iliji da postoji 7000 onih koji nisu savili koljena pred Baalom, želim vam reći, s autoritetom koji mi daje Božja riječ, on vas nikada nije napustio i nikada neće. Ono kroz što trenutno prolazite samo je stranica vaše priče, a ne završno poglavlje. Kada se osjećamo napušteno, skloni smo preispitivati cijelo naše putovanje vjere. Počinjemo sumnjati u Božja obećanja i čak u njegovu ljubav prema nama. Ako me Bog voli, zašto prolazim kroz ovo? Ako je Bog sa mnom, zašto se osjećam tako usamljeno? Ovo su stvarna pitanja. Pitanja koja se psalmist nije bojao postaviti. A ne bismo trebali ni mi. Psalam 44 daje nam božansku dozvolu da budemo iskreni u našoj zbunjenosti i boli, bez pretvaranja da osjećamo vjeru koju trenutno ne osjećamo. Prije nego nastavimo, pomolimo se kratko. Nebeski Oče, dotakni svako srce koje sada sluša ovu poruku. Onome tko se osjeća napušteno, otkri svoju stalnu prisutnost. Onome tko je u očaju, donesi svoj mir koji nadilazi svako razumijevanje. Govori kroz ove riječi i transformiraj našu napuštenost u susret, našu pustinju u oazu, našu bol u svrhu. U Isusovo ime. Amen. Slava Bogu. Sada ćemo bolje razumjeti što nas Psalam 44 može naučiti o tim trenucima duhovne tame i kako možemo ponovno pronaći svjetlo u samo 3 minute. Spremate se otkriti istine koje će revolucionirati vaš način gledanja na razdoblja božanske tišine u vašem životu. Psalam 44 napisan je u trenutku duboke nacionalne krize za Izrael. Mnogi biblijski učenjaci vjeruju da je sastavljen nakon razornog vojnog poraza, kada se narod osjećao napuštenim od Boga. Korahovi sinovi, autori ovog psalma, počinju prisjećanjem prošlih pobjeda. O Bože, vlastitim ušima smo čuli, naši očevi su nam pripovjedali djela koja si učinio u njihovim danima,
u davnim vremenima. Svojom si rukom protjerao narode da naseliš svoj narod. Uništio si narode da proširiš naše granice. Ovo je moćna duhovna strategija, draga braćo. Prije nego izraze svoju bol, oni potvrđuju svoju vjeru prisjećajući se onoga što je Bog već učinio. Prisjećaju se kako je Bog istjerao Kanaance i dao zemlju Izraelu. Prisjećaju se kako nisu osvojili obećanu zemlju vlastitom snagom, već moćnom Božjom rukom. A onda dolazi iskreno priznanje boli. Ali sada si nas odbacio i ponizio. Više ne izlaziš s našim vojskama. Kakav bolan kontrast. S jedne strane slavne priče o Božjoj moći. S druge, sadašnja stvarnost prividne napuštenosti. Važno je primijetiti strukturu ovog psalma. U prvih 8 stihova psalmist se prisjeća Božje prošle vjernosti, kako je dao pobjedu Izraelu i uspostavio ih u obećanoj zemlji. Od 9. do 16. stiha dolazi do dramatične promjene kada psalmist opisuje trenutnu situaciju poraza i poniženja. Od 17. do 22. stiha on potvrđuje trajnu vjernost Izraela Bogu, unatoč patnji. I konačno, od 23. do 26. stiha upućuje strastveni apel Bogu da se probudi i dođe u pomoć. Psalmist ide toliko daleko da optužuje Boga. Predao si nas kao ovce za klanje i raspršio nas među narodima. Aleluja. Da, dobro ste čuli. Aleluja za ovu brutalnu iskrenost u Božoj riječi. Psalmist se ne pretvara da je sve u redu. On izlijeva svoje ranjeno, zbunjeno i očajno srce pred Bogom. Ovo nije uglađena i površna vjera koja zna samo reći amen i aleluja. To je stvarna vjera koja se bori s očitim proturječima između Božjih obećanja i trenutnog iskustva. I znate li što nas to uči? Da možemo biti potpuno iskreni s Bogom o svojoj boli i zbunjenosti. Bog se ne vrijeđa našim iskrenim pitanjima. On nas ne napušta zato što izražavamo svoju tjeskobu. Zapravo, kao što vidimo u ovom psalmu nadahnutom Duhom Svetim, Bog nas poziva da pred njega iznesemo svoje optužbe, sumnje i najdublja pitanja. Pogledajte ovaj dojmljiv stih u 17. i 18. retku. Sve nas je to snašlo, ali nismo te zaboravili niti smo bili nevjerni tvome savezu. Naše srce nije odstupilo, niti su naši koraci skrenuli s tvoga puta. Nije li to izvanredno? Čak i osjećajući se napuštenim, psalmist potvrđuje svoju vjernost Bogu. Nije napustio svoju vjeru samo zato što je osjećao da ga je Bog napustio. Ovo je jedna od najdubljih duhovnih lekcija koju možemo naučiti. Naša vjernost Bogu ne bi trebala ovisiti o tome kako se osjećamo prema njemu, već o istini o tome tko on jest. Ponovit ću jer je to revolucionarno. Vaša vjernost Bogu ne bi trebala biti temeljena na vašim osjećajima ili okolnostima, već na njegovom nepromjenjivom karakteru. Možete se osjećati napušteno, a ipak ostati vjerni. Možda ne razumijete što Bog radi, a ipak vjerujete da je On dobar. Možete biti u dolini sjene smrti, a ipak proglasiti Gospodin je pastir moj. 20. i 21. stihovi jednako su snažni. Da smo zaboravili ime svoga Boga ili pružili ruke stranom Bogu, zar to ne bi Bog opazio, jer On poznaje tajne srca. Psalmist u biti kaže: Bože, ti poznaješ naša srca. Znaš da smo ti ostali vjerni unatoč svemu kroz što prolazimo. To je apel na Božju sveznalost, na činjenicu da On vidi iza privida i poznaje pravo stanje naših srca. Psalam kulminira očajničkim krikom u stihovima 23 do 26. Probudi se. Zašto spavaš, Gospodine? Probudi se. Ne odbacuj nas zauvijek. Zašto sakrivaš svoje lice i zaboravljaš našu bijedu i tlačenje, jer smo bačeni u prašinu? Naše tijelo priljubljeno je uz tlo. Ustani, pomozi nam, izbavi nas radi svoje vjerne ljubavi. To je vapaj koji odjekuje kroz stoljeća i možda odzvanja u vašem srcu danas. To je krik svakoga tko se ikada osjećao napuštenim od Boga. Ali pažljivo promotrite kraj. Ustani, pomozi nam, izbavi nas radi svoje vjerne ljubavi.
Čak i u najdubljem očaju psalmist se još uvijek poziva na Božju vjernu ljubav, hesed na hebrejskom, što znači nepolomljiva ljubav, vječni savez, milosrđe koje ne nestaje. Kao da kaže, znam da si tamo, iako te ne osjećam. Znam da me voliš, iako trenutno ne vidim dokaze toga. Molim te, djeluj u skladu s tim tko ti jesi, a ne u skladu s onim što ja vidim ili osjećam. Ta napetost između onoga što osjećamo i onoga što znamo središte je iskustva vjere kada prolazimo kroz tamne doline. I upravo ovdje nalazimo ključ za transformaciju našeg osjećaja napuštenosti. U ovoj točki napetosti, između boli sadašnjosti i obećanja budućnosti, između onoga što vidimo i onoga što vjerujemo, između onoga što osjećamo i onoga što znamo, naša vjera pročišćava se kao zlato u vatri. Draga braćo, osjećaj napuštenosti nije isključivo vaš. Veliki Božji ljudi i žene prolazili su kroz to. Job, čovjek kojeg sama Biblija opisuje kao besprijekornog i čestitog, bogobojaznog i klonećeg se zla, vapio je u Jobu 30:20. Vičem k tebi, ali mi ne odgovaraš. Stojim, a ti me samo gledaš. Kakve bolne riječi čovjeka koji je izgubio sve, svoju djecu, bogatstvo, zdravlje, a sada kao da je izgubio i Božju prisutnost. Kralj David, čovjek po Božjem srcu, napisao je u 2. psalmu: Bože moj, zašto si me napustio? Zašto si tako daleko od moga spasenja, tako daleko od mojih vapaja tjeskobe? Psalam 22:1. To je isti David koji je ubio Golijata, koji je bio pomazan za kralja, koji je sastavio neke od najljepših psalama slavljenja. Pa ipak i on je poznavao osjećaj božanske napuštenosti. Čak i Isus, ljubljeni Božji sin, na križu je citirao iste riječi iz psalma 22 u trenutku svoje najveće agonije. Eli, Eli, lama sabahtani. Bože moj, zašto si me napustio? Matej 27:46. Onaj koji je bio jedno s Ocem od vječnosti iskusio je bol napuštenosti kako bismo ti i ja mogli biti vječno prihvaćeni. To nam pokazuje nešto duboko utješno. Osjećati se napuštenim od Boga ne znači da vas je zaista napustio. To nije znak duhovne slabosti ili nedostatka vjere. Nije dokaz da ste učinili nešto pogrešno ili da je Bog ljut na vas. To je ljudsko iskustvo koje su doživjeli čak i oni najbliži Bogu. Ali evo, transformirajuće tajne koja će potpuno promijeniti vašu perspektivu. Čak i kada se Bog čini odsutnim, on djeluje. Božja tišina nije odbijanje, to je priprema. Nije odbacivanje, to je pročišćavanje. Kao što kaže Izaija 45:15. Uistinu, ti si Bog koji se skriva, o Bože Izraelov, spasitelju. Ponekad se Bog skriva ne da bi nas napustio, već da bi nas dublje privukao k sebi. Blagoslovljen neka je Bog za tu božansku tajnu. Kada je izraelski narod bio potlačen u Egiptu, 400 godina činilo se da je Bog odsutan. Nijedan prorok, nijedno javno čudo, nikakva jasna božanska intervencija. Ali tijekom cijelog tog vremena Bog je radio. Umnožavao je svoj narod od 70 duša do više od 2 milijuna. Pripremao je Mojsija u egipatskim palačama i u pustinjama Midjana. Pripremao je pozornicu za najveću demonstraciju božanske moći koju je svijet ikada vidio, 10 pošasti i izlazak. Prividna Božja tišina bila je samo uvod u njegovu najspektakularniju intervenciju. Kada je Josip bio u jami, prodan od braće i kasnije u zatvoru zbog zločina koji nije počinio, Bog se činio odsutnim. 13 dugih godina od mladića do odraslog čovjeka Josip je nepravedno patio. Ali Bog je pripremao budućeg premijera Egipta koji će spasiti čitave narode od gladi, uključujući obitelj koja ga je izdala. Kada se Josipova situacija činila najočajnijom, on je zapravo bio najbliži ispunjenju svojih proročkih snova. A kada je Isus bio mrtav u grobu 3 dana, činilo se da su sva Božja obećanja propala. Učenici su se skrivali, uplašeni, zbunjeni.
osjećajući se napuštenima. Ali Bog je pripremao najveću pobjedu u povijesti, uskrsnuće koje je zauvijek pobjedilo smrt. Ono što se činilo konačnim porazom zapravo je bio uvod u vječni trijumf. Draga braćo, ono što se čini napuštenošću često je samo Bog koji radi iza kulisa na načine koje još ne možemo vidjeti ili razumjeti. Božja tišina nije Božja odsutnost. To je pozornica na kojoj On priprema svoja najveća čudesa. U pustinji je Mojsije našao gorući grm. U izgnanstvu je Ivan primio otkrivenje. U zatvoru je Pavao napisao neke od svojih najmoćnijih poslanica. A u vašoj trenutnoj pustinji Bog možda priprema susret koji će zauvijek promijeniti vaš život. Postoje znakovi koje možemo prepoznati kada Bog radi u svojoj prividnoj tišini. Prvo, unutarnji nemir koji se ne može objasniti niti zadovoljiti stvarima svijeta. Drugo, rastuća glad za Božjom riječju, čak i kada se čini suhom. Treće, vrata koja se neobjašnjivo zatvaraju preusmjeravajući vaš put. Četvrto, neočekivane utjehe koje dolaze baš u pravom trenutku, riječ, zagrljaj, stih koji odjednom dobiva novo značenje. I peto, rastuće uvjerenje da Bog radi nešto veće nego što trenutno možete vidjeti. Psalmist iz Psalma 44 nije mogao vidjeti cjelokupni Božji plan za Izrael. Isto tako, vi ne možete vidjeti cijeli Božji plan za svoj život. Ali baš kao i psalmist, možete izabrati vjerovati Božjem karakteru čak i kada su njegovi putevi tajanstveni. Kao što je rekao prorok Izaja, tko se među vama boji Gospodina i sluša riječ njegova sluge? Neka onaj koji hoda u tami, koji nema svjetla, uzda u ime Gospodnje i osloni se na svoga Boga. Izaja 50:10. Aleluja. Učimo prepoznavati božanske uzorke čak i u tami. Razumijemo da je Božja tišina često uvod u njegovu najmoćniju manifestaciju. A sada otkrijemo kako primijeniti ove istine u postupku od samo 3 minute koji može potpuno transformirati naše iskustvo prividne napuštenosti. I sada, draga braćo u Kristu, dolazimo do ključne točke. Kako transformirati taj osjećaj napuštenosti u samo 3 minute? Kako primijeniti mudrost Psalma 44 u našem životu danas? Podijelit ću s vama transformirajući duhovni proces koji može potpuno promijeniti vašu perspektivu. To su 3 jednostavna, ali duboko moćna koraka, utemeljena u strukturi samog Psalma 44. Korak 1. Iskreno izrazite svoje osjećaje Bogu, baš kao što je učinio psalmist. Ovo je prva minuta vašeg procesa transformacije. Ne potiskujte svoju bol, ne pretvarajte se da je sve u redu kada nije. Bog se ne vrijeđa vašom iskrenošću. On je poziva. Odvojite 60 sekundi upravo sada da kažete Bogu točno kako se osjećate. Gospodine, osjećam se napušteno kada dovršite ovu rečenicu sa svom iskrenošću svoga srca. Ne bojte se biti brutalno iskreni. Psalam 44 daje nam dopuštenje za to, ali ne mogu tako razgovarati s Bogom. Zrenija, možda mislite. Nije li to nepoštovanje? Ne, moj brate, moja sestro, upravo suprotno. Pogledajte ponovno Psalam 44, stih 23. Probudi se. Zašto spavaš, Gospodine? Psalmist doslovno propituje Boga. I ova molitva nije samo prihvaćena. Nadahnuta je Duhom Svetim i sačuvana u pismu da nas nauči kako moliti u vremenima očaja. Kralj David u psalmima često je propitivao Boga: dokle, Gospodine? Hoćeš li me zaboraviti zauvijek? Dokle ćeš skrivati svoje lice od mene? Psalam 13:1. Job je propitivao Božje puteve kroz poglavlja i poglavlja. Jeremija, prorok, optužio je Boga da ga je prevario. O Gospodine, prevario si me i ja sam prevaren. Jeremija 27. I nitko od njih nije bio osuđen zbog svoje iskrenosti. Naprotiv, njihove molitve su sačuvane kao primjeri za nas. Zapravo, upravo brutalna iskrenost otvara vrata autentičnom iscijeljenju. Ako ne priznate dubinu svoje boli i zbunjenosti Bogu,
kako možete primiti njegovo potpuno iscijeljenje? Ako ne priznate da se osjećate napušteno, kako možete doživjeti otkrivenje da zapravo nikada niste bili napušteni? Zato u ovoj prvoj minuti stavite sve pred Boga. Svoje suze, svoje optužbe, svoja neodgovorena pitanja, svoj bijes, svoju zbunjenost, sve. Kao što je David rekao, izlij svoje srce kao vodu pred Gospodinom, Tužaljke 2.19. Ne ostavljajte ništa izvan, ne pokušavajte izgledati duhovno. Budite stvarni, budite sirovi, budite iskreni, poput psalmista iz Psalma 44. Korak 2. Odmah nakon izražavanja svoje boli učinite kao psalmist i prisjetite se što je Bog već učinio u vašem životu. U drugoj minuti ovog transformirajućeg procesa prisjetite se trenutaka kada je Bog bio jasno prisutan, molitvi koje su bile uslišane, trenutaka kada ste nepobito osjetili njegovu prisutnost. Psalam 44 započinje upravo tako. O Bože, vlastitim ušima smo čuli. Naši očevi su nam pripovjedali djela koja si učinio u njihovim danima, u davnim vremenima. Proglašavanje prošlih Božjih pobjeda moćno je duhovno oružje protiv osjećaja sadašnje napuštenosti. Kada se prisjećamo što je Bog već učinio, gradimo most vjere prema onome što će tek učiniti. Ovo je moćan duhovni zakon. Sjećanje hrani nadu. Prisjećanje stvara očekivanje. Gledanje unazad daje nam hrabrost gledati naprijed. Posvetite ovu drugu minutu izradi inventara prošlih Božjih blagoslova u vašem životu. Sjetite se kada je On osigurao kad niste imali sredstava. Sjetite se kada je donio iscijeljenje kad su liječnici rekli da nema nade. Sjetite se kada je donio mir usred kaosa, usmjerenje kad ste bili izgubljeni, utjehu kad vam je srce bilo slomljeno. Sjetite se konkretnih obećanja koja je ispunio u vašem životu. Ne samo da se prisjetite tih blagoslova, proglašavajte ih naglas. Kao što kaže Psalam 77, 11, 12. Sjetit ću se Gospodnjih djela, da, sjetit ću se tvojih čudesa iz davnina. Razmišljat ću o svim tvojim djelima i razmatrat ću sva tvoja djela. Postoji duhovna moć u verbalnom proglašavanju Božjih djela u našem životu. To je poput podizanja spomenika sjećanja koji prkosi sadašnjoj tami. Psalmist iz Psalma 44 sjetio se kako je Bog protjerao narode i uspostavio Izrael u obećanoj zemlji. Sjetio se da to nije bilo silom Izraela, već Božjom moćnom rukom. Isto tako, morate se sjetiti da vaše prošle pobjede nisu bile slučajnosti ili samo rezultat vašeg napora. Bile su demonstracije Božje vjernosti. A ako kažete, ali ne mogu se sjetiti nikakve božanske intervencije u svom životu, komponent placement onda se oslonite na pismo. Sjetite se kako je Bog podijelio Crveno more, srušio zidine Jerihona, nahranio 5.000 s 5 kruhova i 2 ribe, uskrsnuo Lazara nakon 4 dana i uskrsnuo Krista 3. dana. Te priče nisu samo povijesni zapisi, one su obećanja onoga što Bog može i hoće učiniti i u vašem životu. Korak 3. U 3. minuti učinite namjerni čin povjerenja, kao što je psalmist učinio na kraju. Ustani, pomozi nam, izbavi nas radi svoje vjerne ljubavi. Primijetite da psalam završava izjavom povjerenja u Božju vjernu ljubav, čak i bez izravnih dokaza njegove intervencije. Ovo je ključna točka, draga braćo. Vjera nije vjerovati da će Bog učiniti točno ono što želimo, točno kada to želimo. Vjera je vjerovati da, bez obzira što se dogodi, Bog ima kontrolu i njegova ljubav prema nama se nije promijenila. To je povjerenje u Božji nepromjenjivi karakter čak i kada ne razumijemo njegove puteve. To je proglasiti poput Joba. Pa i da me ubije, u njega ću se uzdati. Job 13.15. To je proglasiti poput trojice mladića u užarenoj peći. Naš Bog kojemu služimo može nas izbaviti iz plamteće peći i iz ruku tvoga veličanstva. Ali ako i ne učini, znaj o kralju,
da nećemo služiti tvojim bogovima, niti ćemo se klanjati zlatnom kipu koji si podigao. Daniel 3, 17, 18. To je vjera koja ne ovisi o rezultatima, već o Božjem karakteru. U ovoj 3. minuti dajte namjernu izjavu povjerenja. Može biti jednostavno poput: Gospodine, ne razumijem zašto prolazim kroz ovo, ne znam zašto se činiš dalekim, ali biram vjerovati u tvoju vjernu ljubav. Biram vjerovati da si sa mnom, čak i kada te ne osjećam. Spasi me radi svoje vjerne ljubavi, ne zato što zaslužujem, već zato što je to tvoj karakter. Ova 3. minuta je gdje se događa prava transformacija. To je gdje odlučujete vjerovati Božjem karakteru umjesto vjerovati trenutnim osjećajima. To je gdje sidrite svoju dušu ne u okolnostima, već u Božjim vječnim obećanjima. To je gdje proglašavate poput Pavla: jer uvjeren sam da nas ni smrt, ni život, ni anđeli, ni demoni, ni sadašnjost, ni budućnost, ni ikakve sile, ni visina, ni dubina, niti bilo što drugo u svemu stvorenom neće moći rastaviti od Božje ljubavi koja je u Kristu Isusu, našem Gospodinu. Rimljanima 8.30, 8.39. Aleluja. Kada završimo te 3 minute, iskreni izraz, prisjećanje na prošla Božja djela i namjerni čin povjerenja, nešto čudesno počinje se događati u našem duhu. Naša perspektiva se mijenja. Osjećaj napuštenosti ne nestaje trenutno kao čarolijom, ali počinje gubiti moć nad nama. Počinjemo gledati naše okolnosti u svjetlu vječnosti, a ne samo u svjetlu sadašnjeg trenutka. Počinjemo prepoznavati da postoji veća svrha čak i u našoj patnji i prividnoj napuštenosti. Kao što tvrdi Hebrejima 13.5: nikada te neću ostaviti, nikada te neću napustiti. Ovo je jedno od najmoćnijih obećanja u pismu. U izvornom grčkom ova fraza koristi peterostruko naglašenu konstrukciju, kao da Bog govori: nikada, ne, nikad, ni u koje vrijeme, ni pod kojim okolnostima te neću napustiti. To je najjače moguće jamstvo ljudskim jezikom. I to obećanje nije temeljeno na našim osjećajima ili postignućima, već na Božjem nepromjenjivom karakteru. Kao što kaže u 2. Timoteju 2.13: ako smo nevjerni, on ostaje vjeran, jer ne može zanijekati samoga sebe. Bog koji se zakleo da te nikada neće napustiti ograničen je svojim vlastitim savršenim karakterom da ispuni to obećanje, bez obzira na to što ti trenutno osjećaš. Ove 3 minute duhovne transformacije, utemeljene na obrascu iz Psalma 44, mogu se prakticirati svakodnevno. Zapravo, preporučujem da ih prakticirate kada god osjećaj napuštenosti počne prodirati u vaše srce. To je jednostavna, ali duboko moćna praksa koja može transformirati vaše iskustvo vjere u najtežim trenucima. Dragi brate, draga sestro, možda ste usred situacije koja se čini bezizlaznom. Možda se suočavate s financijskim problemima koji se čine nepremostivima, razornom medicinskom dijagnozom, slomljenim odnosom koji se čini nepopravljiv, ili možda jednostavno razdobljem duhovne suhoće gdje se Bog čini predaleko da bi ga se dosegnulo, pretiho da bi ga se čulo. Dopustite mi da podijelim s vama neke trenutke u Bibliji kada je Bog djelovao odmah nakon razdoblja prividne napuštenosti. Sjetite se Danijela u lavljoj jami. Tijekom cijele noći mora da se činilo da ga je Bog napustio i prepustio sigurnoj smrti. Zamislite sate koji polako prolaze dok je Danijel okružen grabežljivim zvijerima, na mjestu bez izlaza, bez moguće ljudske pomoći. Ali u zoru, kralj je našao Danijela neozlijeđenog jer moj Bog je poslao svog anđela i zatvorio usta lavovima. Danijel 6.22. Božanska intervencija došla je kada se činilo prekasno. Ili razmislite o Pavlu i Sili u zatvoru. Pretučeni do krvi, bačeni u najdublju ćeliju, okovani u klade. Sigurno se činilo da ih je Bog napustio. Ali u ponoć, u najtamnijem trenutku dok su pjevali himne umjesto da žale svoju sudbinu, odjednom nastade jak potres, tako da se zatresli temelji zatvora. Istog trena otvorila su se sva vrata, a okovi svih zatvorenika su popucali.
Djela 16, ča 26. Kada se činilo nemogućim, Bog je djelovao odmah. I ne smijemo zaboraviti udovicu iz Sarepte. Njezina situacija bila je toliko očajna da je pripremala posljednji obrok za sebe i svog sina prije nego umru od gladi. Sigurno se činilo da ju je Bog potpuno napustio. Ali u tom točnom trenutku Ilija je stigao i započelo je čudo brašna i ulja koji se nisu potrošili, u točnom trenutku kada se činilo da ju je Bog zaboravio. Brašno u posudi nije se potrošilo i ulje u vrču nije presušilo. 1. Kraljevima 17:16. Sjetite se također Lazara i njegovih sestara, Marte i Marije. Isus je volio tu obitelj, ali kada se Lazar razbolio i one su poslale po Isusa, on je namjerno odugovlačio, a Lazar je umro. Marti i Mariji sigurno se činilo kao okrutno napuštanje od nekoga za koga su znale da ima moć izliječiti. Marta je čak rekla: Gospodine, da si bio ovdje, moj brat ne bi umro. Ivan 11:21. Bila je to izjava vjere pomiješane s blagom optužbom. Ali Isus je imao veću svrhu. Nije želio samo spriječiti smrt. Želio je pokazati svoju moć nad smrću. I u trenutku kada su svi mislili da je prekasno, 4 dana nakon pokopa, kada se tijelo već raspadalo, Isus je zapovjedio: Lazare, izađi van. I mrtvi čovjek je izašao, još uvijek umotan u lanene povoje. Ivan 11:43-44. Slava Bogu! Ovo nisu samo lijepe priče, to su obrasci kako Bog djeluje. On često dopušta da dođemo do kraja svojih snaga prije nego pokaže svoju snagu. Dopušta da dođemo do kraja svojih resursa prije nego otkrije svoje beskonačne resurse. I dopušta nam da iskusimo osjećaj napuštenosti prije nego manifestira svoju prisutnost na načine koje ne bismo mogli zanemariti. Razmislite o Crvenom moru. Izraelski narod bio je u zamci, more ispred njih, egipatska vojska iza njih, planine s obje strane. Nije bilo moguće ljudsko rješenje. Činilo se kao potpuno napuštanje, do te mjere da su se ljudi žalili Mojsiju. Zar u Egiptu nije bilo grobova da si nas doveo da umremo u pustinji? Izlazak 14:11. Ali upravo u tom trenutku, kada se činilo da nema nade, Bog je razdvojio more. Intervencija toliko dramatična da je odzvanjala kroz tisućljeća kao svjedočanstvo njegove moći. Ovdje djeluje božanski princip, draga braćo. Bog često čeka do posljednjeg mogućeg trenutka kada naša situacija izgleda potpuno beznadna, da otkrije svoju moć. Zašto? Da bez trunke sumnje znamo da nas je On spasio, a ne naša vlastita snaga ili inteligencija. Da slava bude potpuno njegova. Kao što kaže u 2. Korinčanima 1:8-9, Pavao opisuje: Braćo, ne želimo da ne znate za nevolje koje smo pretrpjeli u Aziji. Bili smo pritisnuti preko naših snaga, toliko da smo očajavali i za život. Zapravo, osjećali smo da nam je izrečena smrtna presuda, da se ne bismo uzdali u sebe, nego u Boga koji uskrisuje mrtve. Primijetite svrhu. Da se ne bismo uzdali u sebe, nego u Boga. Ponekad Bog dopušta da dođemo do točke očaja kako bi naše povjerenje bilo prebačeno s nas samih na njega. Primijenimo to na Psalam 44 i na vaš život sada. Izraelski narod izrazio je svoju iskrenu bol, prisjetio se prošlih Božjih dijela i završio s izjavom povjerenja u Božju vjernu ljubav. I iako nam Psalam ne govori što se dogodilo nakon toga, sama povijest Izraela pokazuje nam da Bog nikada nije definitivno napustio svoj narod. Čak i u najmračnijim razdobljima izgnanstva, kada se činilo da je Bog zaboravio svoj savez, radio je na obnovi. Jer ovako govori Gospodin: Kad se navrši 70 godina Babilonu, ja ću vas pohoditi i ispuniti svoje obećanje, da ću vas vratiti na ovo mjesto. Jeremija 29:10. Čak i kada je narod bio u izgnanstvu, osjećajući se napuštenim, Bog je već imao plan obnove u tijeku. Evo snažne istine temeljene na obrascu otkrivenom u Psalmu 44,
i cijelom pismu. Bog nam dopušta proći kroz dolinu napuštenosti kako bismo mogli iskusiti planine njegove vjernosti na načine koje nikada nećemo zaboraviti. Dopušta tamnu noć kako bi svitanje bilo slavnije. Dopušta pustinju kako bi obećana zemlja bila slađa. Morate ovo razumjeti, dragi brate. Vaše suze ne znače da je Bog odsutan. One se broje i čuvaju kod njega, kao što kaže Psalam 56:8. Ti si pobrojao moje lutanje. Stavio si moje suze u svoj mješić. Nisu li one u tvojoj knjizi? Svaki trenutak boli je zamijećen. Svaka suza je dragocjena njemu. Nijedna neće biti uzaludna. Vaši trenuci prividne napuštenosti mogu biti upravo kada Bog najaktivnije radi u vašem životu. Poput lončara koji stavlja posudu u peć i čini se da je napušta vatri, ali zapravo pazi na svaki trenutak procesa, čekajući točno vrijeme da je izvadi, ne prerano, što bi je ostavilo slabom, niti prekasno, što bi je uništilo. Bog zna točno kada i kako intervenirati u vašem životu, a kada djeluje, često je to trenutno i dramatično. Kao što kaže Malahija 3:1, iznenada će Gospodin kojeg tražite doći u svoj hram. Hebrejska riječ za iznenada ovdje sugerira nešto naglo, neočekivano, poput munje. Tako je Božja intervencija često, nakon dugog razdoblja prividne tišine, odjednom u trenutku sve se mijenja. Budite spremni. Držite svoje srce otvorenim. Nastavite primjenjivati 3 minute duhovne transformacije iz Psalma 44, iskreno izražavajući svoju bol, prisjećajući se prošlih Božjih dijela i čineći namjerne činove povjerenja u njegovu vjernu ljubav. I onda promatrajte. Vaš trenutak dramatične božanske intervencije možda je bliži nego što mislite. I sada dolazimo do trenutka da odgovorimo na ono pitanje koje sam postavio na početku. Što ako je danas dan kada se vaš osjećaj napuštenosti pretvara u božansku vezu toliko snažnu da će promijeniti vaš život? Odgovor je u samom Psalmu 44 i cijeloj biblijskoj priči. Osjećaj napuštenosti često je uvod u najdublje iskustvo Boga. Razmislite o ovome. Na križu Isus je iskusio pravu napuštenost koju mi nikada nećemo morati iskusiti. Bože moj, zašto si me napustio? Nije bila samo citiranje Psalma 22. Bio je to izraz najstrašnije kozmičke stvarnosti u povijesti kada je Otac okrenuo svoje lice od Sina koji je nosio naše grijehe. Njemački teolog Jürgen Moltmann nazvao je to otvorenom ranom Boga u svijetu. Trenutak kada je vječno zajedništvo unutar trojstva na neki način bilo prekinuto, kada je Sin iskusio odvajanje od Oca. Bio je to jedini trenutak u vječnosti kada je došlo do raskida u odnosu između Oca i Sina. Zašto? Da vi nikada ne biste morali biti istinski napušteni. Isus je bio napušten da vi nikada ne biste bili. To je slavno obećanje evanđelja i to je nepokolebljivi temelj na kojem možete suočiti bilo kakav osjećaj napuštenosti. Kao što kaže u Hebrejima 13:5-6, nikada te neću ostaviti, nikada te neću napustiti. Stoga možemo s povjerenjem reći, Gospodin je moj pomoćnik, neću se bojati. Što mi može učiniti čovjek? Ovo obećanje nije usidreno u vašim osjećajima ili okolnostima, već u Kristovoj žrtvi, koji je podnio pravu napuštenost da je vi nikada ne biste morali iskusiti. Draga braćo, istina je da nikada nismo istinski napušteni. Kao što je Pavao pitao u Rimljanima 8:35, tko će nas rastaviti od Kristove ljubavi? Hoće li nevolja ili tjeskoba ili progonstvo ili glad ili golotinja ili opasnost ili mač? I on odgovara s trijumfalnom sigurnošću. U svemu tome više smo nego pobjednici po onome koji nas je ljubio. Konačno božansko obećanje je ovo u Rimljanima 8:30, 8:39. Jer uvjeren sam da nas ni smrt, ni život, ni anđeli, ni demoni, ni sadašnjost, ni budućnost, ni ikakve sile, ni visina, ni dubina, niti bilo što drugo u svemu stvorenom neće moći rastaviti od Božje ljubavi koja je u Kristu Isusu, našem Gospodinu.
Ovo je konačni odgovor za svaki osjećaj napuštenosti. Blagoslovljen neka je Bog za ovu oslobađajuću istinu. Bez obzira što sada osjećate, duhovna stvarnost ostaje. Bog je s vama, Bog je za vas i Bog radi u vašu korist, čak i kada ne možete vidjeti ili osjetiti. Kao što kaže u ponovljenom zakonu, sam Gospodin ide pred vama i bit će s vama. Nikada vas neće ostaviti, nikada vas neće napustiti. Ne bojte se, ne obeshrabrujte se. Ponovljeni zakon 31.8. To ne znači da se nikada više nećete osjećati napušteno. Osjećaji dolaze i odlaze, okolnosti se mijenjaju. Biće više dolina na vašem duhovnom putovanju. Ali sada imate sidro koje nadilazi vaše osjećaje, nepromjenjivu istinu da vas Bog koji je otišao na križ zbog vas nikada neće istinski napustiti. Zapravo, to je kao što je C.S. Lewis napisao: Bog šapuće u našim zadovoljstvima, govori u našoj savjesti, ali viče u našim bolima. To je njegov megafon za buđenje gluhog svijeta. Možda je vaš osjećaj napuštenosti Božji megafon koji vas poziva na intimnost s njim koja bi bila nemoguća na bilo koji drugi način. Jeste li primijenili proces transformacije od 3 minute? Jeste li iskreno izrazili svoju bol Bogu? Jeste li se prisjetili njegovih prošlih dijela u svom životu? I jeste li učinili namjerni čin povjerenja u njegovu vjernu ljubav? Ako jeste, onda ste upravo primijenili mudrost Psalma 44 u svom životu na način koji može donijeti trenutnu transformaciju vašoj perspektivi. Možda nećete odmah vidjeti dramatične promjene u svojim okolnostima. Nebo se možda neće otvoriti s anđelima koji pjevaju. Vaš problem možda će i dalje zahtijevati strpljenje i ustrajnost. Ali nešto se temeljno promijenilo. Vaša perspektiva. Sada gledate svoju prividnu napuštenost kroz leće vječne istine, da Bog nikada ne napušta svoju djecu, da Božja tišina nije Božja odsutnost i da razdoblja tame često prethode najslavnijim manifestacijama božanske prisutnosti. Ovo je tajna koju je psalmist iz Psalma 44 znao, čak i usred svoje tjeskobe. To je tajna koja je održala Pavla u zatvoru, Danijela u lavljoj jami i 3 mladića u užarenoj peći. To je tajna koja može transformirati vašu dolinu očaja u brdo očekivanja. Ne zato što su se okolnosti promijenile, već zato što se vaša perspektiva o njima promijenila. Dopustite mi da rezimiram što smo otkrili na ovom moćnom putovanju kroz Psalam 44. Prvo, vidjeli smo da je osjećaj napuštenosti uobičajeno iskustvo čak i za najvjernije Božje sluge. To nije znak duhovne slabosti, već dio ljudskog putovanja vjere. Drugo, naučili smo da možemo biti brutalno iskreni s Bogom o svojoj boli i zbunjenosti. Psalam 44 daje nam božansku dozvolu da izrazimo svoje najdublje sumnje i pitanja. Treće, otkrili smo da prisjećanje na prošla Božja djela u našem životu predstavlja moćno sidro tijekom oluja prividne napuštenosti. Ova praksa povezuje nas ne samo s našom osobnom poviješću s Bogom, već i s velikom pričom njegove vjernosti kroz generacije. Četvrto, vidjeli smo da se prava vjera manifestira kada biramo vjerovati Božjem karakteru čak i kada ne razumijemo njegove puteve ili ne osjećamo njegovu prisutnost. Ovo je srž zrele vjere. Vjerovati ne u ono što vidimo ili osjećamo, već u ono što znamo da Bog jest. I konačno, shvatili smo slavnu istinu da, zbog napuštenosti koju je Isus iskusio na križu, mi nikada nećemo biti istinski napušteni od Boga. Ovo je konačno sidro za našu dušu u vremenima oluje. Draga braćo, možda se još uvijek borite s osjećajem napuštenosti. Možda su ove 3 minute transformacije tek početak dužeg putovanja obnove i iscjeljenja. Nema problema s tim. Autentična vjera nije odsutnost sumnji ili borbi, već ustrajnost u vjerovanju unatoč njima. Nastavite primjenjivati ove principe iz Psalma 44 svakodnevno. Nastavite iskreno izražavati svoju bol,
prisjećati se prošlih Božjih dijela i činiti namjerne činove povjerenja. S vremenom otkrićete da osjećaj napuštenosti gubi svoju moć nad vama, a sigurnost Božje stalne prisutnosti postaje stvarnija od bilo kojeg prolaznog osjećaja. Kao što kaže prorok Izaija, oni čija je snaga u tebi, prolazeći kroz dolinu Baka, čine je mjestom izvora. Psalam 84, 5-6. Dolina Baka bila je suho i neplodno mjesto, simbol patnje i napuštenosti. Ali oni čija je snaga u Bogu pretvaraju čak i najsušu dolinu u mjesto izvora. Vaša prividna napuštenost može postati mjesto vašeg najdubljeg iskustva s Bogom. Dok završavamo, dopustite mi da podijelim konačnu istinu. Vaš osjećaj napuštenosti može biti portal za vaše najdublje iskustvo s Bogom. Kada su svi oslonci uklonjeni, kada sve zemaljske utjehe nestanu, kada se osjećamo potpuno sami, tada možemo naći Boga na načine na koje ga nikada ne bismo našli drugačije. Teolog Henry Nouwen napisao je: velika ironija duhovnog života je da upravo ograničenja, mane i nesavršenosti koje pokušavamo negirati postaju sama mjesta gdje doživljavamo milost. Slično tome, često je upravo u našim trenucima najveće napuštenosti da nalazimo najmoćniju Božju prisutnost. Ne zato što je prije bio odsutan, već zato što nas naša potreba otvara da ga doživimo na nove i dublje načine. To je kao što je apostol Pavao otkrio kada je 3 puta molio Boga da ukloni njegov trn u tijelu, a odgovor koji je dobio bio je: moja milost ti je dovoljna, jer moja se snaga usavršava u slabosti. 2. Korinčanima 12:9. Bilo je to u iskustvu slabosti i prividne napuštenosti da je Pavao otkrio dimenziju Božje moći i milosti koju nije mogao spoznati na drugi način. Ako se danas osjećate napušteno, niste sami i nikada nećete biti. Bog koji je nadahnuo Psalam 44 čuje vaš vapaj, broji vaše suze i bliži vam je od vašeg vlastitog daha. I možda, kao što se toliko puta dogodilo u pismu, vaš trenutak prividne napuštenosti je samo uvod u vaše najveće čudo. Nastavite vjerovati. Nastavite se nadati. Nastavite vjerovati. Kao što kaže u Izaiji 40:31, oni koji se uzdaju u Gospodina obnovit će svoju snagu, uzdignut će se na krilima kao orlovi, trčat će i neće se umoriti, hodat će i neće malaksati. Vaša tamna noć prividne napuštenosti vrlo lako može biti samo trenutak prije svitanja vašeg najslavnijeg iskustva s Bogom. Ne odustajte sada. Transformacija koju tražite možda je samo 3 minute udaljena. Amen. Blagoslovljen neka je Bog.